manje na Zrinjevac i to je 12 godina mog života koji su me potpuno opredijelili. Ništa ne bi bilo ovako kao što je bilo, for better or worse, da nije bilo te službe. Da nije bilo ne samo prilike da služim svoj državi, moje zemlje, nego i da učim u tim traumatičnim, kako su neki govorili, herojskim vremenima diplomacije, od najboljih. I to kroz pogrešku i pokušaj, kroz zlostavljanje od strane tih istih, dakle, podkusurivanje, podcjenjivanje, ponekad priznavanje, sve to škola koju se u biti ne može nigdje platiti i ne postoji tečaj za to. Još jednom, iznimna mi je čast, iznimna čast, naglašavam, da se ovo danas događa i da to radim u stvari na prijedlog ministra, što je još bolje. Mogu sam to dodijeliti izravno, ali ovako je, što bi se reklo u narodu, košar. Hvala vam i živam. Uvjetljeno je da je Republika Hrvatska od samih početaka svoje neovisnosti bila žestoko ugrožena velikosrpskom vojnom agresijom i oružanom pobunom dijela srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj, te da su hrvatske vojne i redarstvene snage odigrale bitnu ulogu u obrani ljudskih života, materijalnih dobara i nacionalnog teritorijalnog integriteta Republike Hrvatske. Istovremeno, sinergijskim djelovanjem s vojnom i redarstvenom obranom na drugoj, takozvanoj diplomatskoj bojišnici, kada se kaže, hrvatska diplomacija koja je stasala upravo do prvog vrijeme neovisnosti Republike Hrvatske, promicala je već čak i prije međunarodnog priznanja istinu o događanjima u Hrvatskoj i u njezinom okruženju.